Boćajmo u školi naziv je projekta koji je prije 6 godina pokrenuo Istarski boćarski savez. Cilj je popularizirati boćanje među najmlađima. U boćarskom centru Aleksandar Anzur u Pazinu, u kojem su nastupili najbolji svjetski boćari i boćarice, održano je finalno natjecanje za Istarsku županiju iz 6. sezone projekta Istarskog boćarskog saveza pod nazivom Boćajmo u školi. Riječ je o seriji natjecanja svojevrsnih boćarskih igara za učenice i učenike istarskih osnovnih škola koji za cilj ima populariziranje boćanja i privlačenja što više mladih da se bave ovim sportom, ali i prenošenje te kulturne vrijednosti na mlade naraštaje. Natjecanje je otvorio pazinski gradonačelnik Renato Kruličić. Mi smo ovaj projekt pokrenuli prvenstveno u cilju da djeci školskog uzrasta približimo osnove tehnike boćanja, prije svega bliženja i izbijanja, i da time kod djece izazovemo interes za bavljanje boćarskim sportom. Unatrag 5 godina organizirano je 48 natjecanja u različitim istarskim mjestima na kojima se ukupno natjecalo 1130 učenica i učenika. Znači, ovaj sistem koji igramo ovdje, ovaj projekt je osmišljen da bude neka vidu igre. Znači, nije ono pravo klasično boćanje, nego ono valjanje, kao što sami ćete vidjeti, valjanje boće u metu sa 3 boje i pucanje boće u gumu. To je malo lakše nego ono pravo što je, ali to je za njihovu dob, za njihov uzrast jako dobro je to i da vidu igre. Poslije toga imamo šanse da nam se u klubovima, u centrima priključe mladi i za sad ima nekih rezultata, i tako da želimo da opet dođe ono boćenje, pošto je oslabljeni smo sa mladim boćarima u Isti, da želimo opet da nastanemo na pravi put koji smo mi kad smo mi bili počeli. Počelo je egzibicijskim nastupom u štafetnom izbijanju članova juniorske momčadi boćarskog kluba Pazin, inače juniorskih prvaka Hrvatske. U Pazinu su se na finalu natjecali najbolji sa 9 ovogodišnjih kvalifikacijskih natjecanja, odnosno po 18 učenica i učenika iz Buzeta, Čepića, Labina, Pazina, Poreća, Potpična, Vižinade, Nedešćine i Svetvinčenta. Mladi boćari okušali su se u izbijanju i valjanju, a nije izostala ni potpora sa tribina. U završnici 2. kruga nastupila su po 2 najbolja dječaka i 2 djevojčice iz svake škole. Jako smo zadovoljni. Ovo je 6. sezona Boćajmo u školi, projekta kojega smo pokrenuli ne znajući kako će to sve biti i što će s tim. Ali jednostavno je bila takva potreba jer smo osjetili da ima mladih sve manje u boćanju. Ove godine ima nešto manje natjecatelja, mislim škola, zato što je bilo jako ružno vrijeme, a znamo da boćanje se igra vani. I nismo imali mogućnosti ostvariti, nego uglavnom smo odradili to gdje imaju dvorane. Škole i društvo zapravo je svo, jako su zainteresirani, javljaju nam se, ne uspijemo čak ni pokriti toliko interesa koliko je. I drago mi je što mogu reći da ima rezultata i ima novih mladih boćara, što je bio i cilj ovog natjecanja. Za najbolje iz finala osigurani su pehari i prigodne nagrade. Kod dječaka pobjednik je bio Noel Fero iz Vižinade ispred Josipa Griparića i Lea Bernaza iz Nedešćine. A drago mi je da sam osvojio prvo mjesto, inače se ne bavim boćanjem. U konkurenciji djevojčica najbolja je bila Natali Ritoša iz Buzeta ispred Porečanki Ele Miloš i Marte Milohanić.
bilo baš lijepo, nije bilo baš lako. Nije lako osvojiti prvo mjesto, ali evo. Da li si vježbala prije ovog natjecanja? Jesam. Šta ti najbolje ide? Bacanje u gumu. Po dvoje najboljih učenika i učenica iz finalnog natjecanja steklo je pravo besplatnog boravka u tradicionalnom ljetnom boćarskom kampu Istarskog boćarskog saveza koji će se u kolovozu održati u Porečkoj zelenoj laguni. Bilo bi to sve za danas u ovoj lipenskoj emisiji Sport u Istarskoj županiji. Pozdravljamo vas iz Pazina i središte Istre, želimo vam ugodan ostatak dana. Gledajte nas ponovo za mjesec dana.